Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u online sat povijesti. Ovaj sat namijenjen je učenicima drugih razreda gimnazije. Budući da je većina vas sa svojim nastavnicima okvirno obradila cjelinu hrvatska povijest u razvijenom srednjem vijeku, ovom se video bavimo s novom nastavnom cjelinom, Europa i svijet u ranom novom vijeku, i započinjemo s lekcijom o velikim geografskim otkrićima. Dakle, ishodi ove teme glase. Učenik kategorizira uzroke velikih geografskih otkrića, te na primjeru slikovnih povijesnih izvora objašnjava posljedice istih. Na današnjem online satu povijesti bavit ćemo se najprije uzrocima velikih geografskih otkrića, pomorcima i izazovima njihovih putovanja. Tijekom online sata dobit ćete i zadatke za koje preporučam da ih riješite u vašu bilježnicu, kako biste produbili vaše razumijevanje prošlosti. Na kraju sata, zadanim pitanjima, možete provjeriti vaše znanje. Sad započinjemo analizom ove karte u kome ćemo pratiti trgovačke rute na kome se odvijala svjetska trgovina u srednjem vijeku. Primjećujemo da se odvijala na tri kontinenta, na području Europe, Azije i Afrike, a do okusnicu svega čini Sredozemno more. Dominante trgovačke sile u srednjem vijeku bile su pomorske republike Venecija i Genova. Njihovi trgovački brodovi prevozili su robu prema lukama na istočnom Sredozemlju ili Levantu. Ondje bi utovarivale papar, cimet, šećer, boje, mirise, svilu, luksuzne tkanine, drago kamenje, porculan, zlato, bjelokos, ljekovito bilje i drugu robu. I otpremale bi je nazad na tržište europskog zapada. Dio te srednjovjekovne sredozemne trgovine bio i naš Dubrovnik. Osim Venecije i Genove, veliku ulogu imali su u trgovini i gradovi na sjeveru Europe, koji su bili okupljeni u savez zvan Hanza sa središtem u gradu Lübecku. Hanza je dominirala trgovinom na Baltičkom moru i na Sjevernom moru, iako imala i svoje kopnene rute po zapadnoj i srednjoj Europi. Osim na pomorski način, u Europi se trgovalo i kopnenim putevima. No ako malo bolje pogledamo te trgovačke rute koje su se odvijale morima, vidimo zapravo da Europljani plove po zatvorenim morima. Dakle, i Sredozemno more, i Baltičko more, i Sjeverno more bile su zatvorena mora. Zašto je to bilo tako? Razlog tome je da europski pomorci još uvijek nisu bili odvažni zaploviti otvorenim morima u nepoznato, budući da nisu postojali niti dobri brodovi, niti pomagala koja bi omogućavala lakše snalaženje na otvorenom moru. Jedan od razloga straha od neizvjesnosti bile su i srednjovjekovne geografske karte. Za one ljude one su bile poprilično napredne, no ako ih malo bolje analiziramo, možemo vidjeti koji su bili njihovi dosezi. Prvu kartu nazivamo Teo karta, nastala je na temelju prikaza svijeta kako je vidio veliki mislilac i učenjak Izidor iz Sevilje. Naime, ova karta je u prijepisu njegova dijela etimologije iz 12. stoljeća. Karta se naziva Teo karta, slovo Te označava Sredozemno more koje dijeli tri kontinenta, Aziju, Europu i Afriku, dok krugovi označavaju oceane koji su tada srednjovjekovnim ljudima bili poznati. Odnosi se to na Indijski ocean i na Atlantski ocean. Druga karta nastala je krajem 15. stoljeća u Firenci, naziva se još i Martelova karta. Kako vidimo, ona je ipak nešto detaljnija, jasnije se razabire područje Azije, Europe, a također i Afrika je dosta dobro prikazana, osobito njezin krajnji jug gdje se nalazi rt Dobre Nade. To je iz razloga što je već tada Bartolomeo Dias obavio to svoje slavno putovanje, došavši do krajnje južne točke Afrike 1488. godine. Za svjetsku trgovinu bio je važan i put svile. Radi se o mreži trgovačkih puteva kojim se roba još od staroga vijeka dopremala karavanama s istoka. Putevima svile još od staroga vijeka putovali su ne samo putnici roba, nego ideje, svjetonazori, pa čak u srednjem vijeku i bolesti. Putem svile putovao je poznati putnik svoga doba, možemo reći gotovo i najslavniji putnik srednjeg vijeka, Marco Polo. U njegove knjizi Milijun sačuvani su fantastični opisi gradova na Orijentu, njihovi običaji, bogatstva dragim kamenjem, mirodijama i začinima. Začini su tu imali posebno mjesto. U srednjem vijeku služili su za pripravu i konzerviranje hrane ili pak u medicinske svrhe.
Njihova cijena dosezala je astronomske cifre, pa se sa začinima moglo vrlo unosno trgovati i zarada je mogla biti odlična. Koji su bili uzroci velikih zemljopisnih otkrića? Prekid ustavljenih trgovačkih ruta uslijedio je 1453. godine, kada su Turci osvanili i osvojili Carigrad. Turci su prekinuli trgovački put prema Indiji istoku, čime je u Europi zavladala ekonomska kriza. Naime, evropske su države počele razmišljati o tome kako pronaći put prema istoku, osobito prema Indiji, tako da se zaobiđu osmanski posjed. 15. stoljeće je doba humanizma i renesanse. Jačanjem bogatog građanstva koji se bavi trgovinom dolazi do napretka kulture i znanosti. Od 15. stoljeća opće prihvaćena činjenica da je zemlja okrugla. U tom stoljeću, baš u godini otkrića Amerike 1492. godine, Martin Behaim konstruirao je prvi globus, a talijanski geograf Toscanelli izradio je geografsku kartu prema kojoj se u Indiji moglo doći ako se plovi na zapad preko Atlantskog oceana. Rade se i preciznije pomorske karte Portulani, a nekadašnje plitke galije zamijenile su karavele, brodovi s više jarbola i trokutastim jedrom, koje je bilo veće nosivosti i izdržavalo je plovidbu na velike udaljenosti. Svi su ovi pronalasci omogućili putovanja u nepoznate krajeve svijeta. Sada slijedi zadatak za vas. Uzroke velikih geografskih otkrića kategorizirajte prema sljedećim kategorijama. Koji su od njih bili? Politički, društveni, ekonomski, znanstveni, kulturni ili tehnološki? Zadatak možete riješiti u digitalnom alatu Word Wall. Ovdje imate poveznicu koja vas vodi na taj zadatak. I na kraju možete ovdje provjeriti jeste li ove uzroke pravilno kategorizirali. Prvi narod koji je krenuo velika zemljopisna otkrića u 15. stoljeću bili su Portugalci. Naime, Portugalci su već istraživali obalu Afrike, tako da su negdje otprilike do sredine 15. stoljeća došli do njezine zapadne obale. Svake su godine 100 područja dopremali u Europu zlato i robove. Moreplovac Bartolomeo Dias, ploveći zapadnom obalom Afrike, 1487. godine dolazi do krajnjeg juga Afrike, no ondje taj jug nije mogao premostiti i uploviti u Indijski ocean. Naime, Dijaza su ondje zadesilo nevrijeme i vjetrovi, te se nakon 3 tjedna vratio nazad u Portugal. Krajnji jug Afrike nazvao je Rt dobre nade ili Rt bura. Otprilike oko desetak, nešto malo više godina kasnije, moreplovac Vasco da Gama uspio je prići Rt dobre nade i 1498. godine stići do indijske luke Kalikut. Tada su Portugalci počeli dominirati u trgovini mirodijama, a njihov glavni grad, Lisabon, postao je glavna izvozna luka mirodija. Vasco da Gama dobio je zbog svojih zasluga naziv admiral Indije. Njegov zadatak je bio da potapa sve strane brodove i da čuva portugalsku dominaciju u plovidbi oko Afrike u Indijski ocean sve do indijskih posjeda, i da štiti tu portugalsku trgovinu. Ipak, kada kažemo velika geografska otkrića, ponajprije u svjetskoj povijesti su ta otkrića, je ta otkrića, to putovanje obilježilo otkrića Amerike. Ameriku je otkrio Christopher Columbo, talijanski pomorac sa rodom iz Genove. Na slavno putovanje Columba inspirirao dnevnik Marka Pola, te na temelju njega pokušao izračunati koliko bi prostora još zauzimala Azija. Iako u tim izračunima nije bio precizan, ipak su oni potaknuli Kolumba da se odvaži i otisne u novi svijet. Kolumbo se bavio prije putovanja trgovinom vunom, te je putovao do Gvineje u Africi i do Engleske i Islanda na sjeveru. Zapise u njegovom brodskom dnevniku ukazuju na to da nikad prije nije čuo za novi svijet. Zanimljivo je spomenuti da prije svoga putovanja Kolumbo nikada nije bio brodski kapetan. Vrlo vjerojatno nije upravljao ničim većim od čamca za vesla. Tako da doista možemo reći da se radi o pravom podvigu za koje trebalo i hrabrost. U brodskom dnevniku čitamo da to putovanje nije išlo na nimalo lak način, da je Kolumbo često upadao u sukobe i imao trzavice sa svojom brodskom posadom.
Putovanje je započeto 1492. godine u kolovozu iz Luke Palos. Naime, španjolski kraljevi, kralj Ferdinand i kraljica Izabela, opremili su Kolumba s 3 broda, Ninja, Pinta i Santa Maria i 90 mornara. Na prvom putovanju u brodskom dnevniku također čitavo da je često svoje posadi lagao razdaljinama koje su prilazili svaki dan. Gotovo da je na brodovima izbila pobuna, budući da oko 2 mjeseca posada nije vidjela kopno. No nakon 2 mjeseca putovanja stigli su na otok San Salvador, kojeg je Kolumbo nazvao San Salvador ili Sveti Spasitelj. Na tom putu Kolumbo će otkriti i Haiti i Kubu. Ono što je Kolumbo vjerovao je da je pronašao novi put do Indije, stanovnike je nazvao Indijancima. No tek je kasnije u 16. stoljeću Amerigo Vespucci, talijanski pomorac, dokazuje da je zapravo Kolumbo otkrio novi kontinent ili novu veliku kopnenu masu, do tada Europljanima nepoznatu. Po Amerigu ona je dobila naziv Amerika. Iz novoga svijeta u Europu dopremane su nove biljke i životinje, no zlato i srebro koje Kolumbo tražio nije pronašao. Nekoliko puta je bio u novom svijetu, no kasnije upravo zbog toga što nije donio ono što je najviše španjolske vladare zanimalo, a to su bile zalihe zlata i srebra, Kolumbo je pao u nemilost. Umro je u krajnjem siromaštvu, zaboravljen i ostavljen u svijet 1506. godine, zapravo u neznanju da je otkrio novi kontinent. Kakav je bio taj prvi susret Kolumba sa domorocima? Otprilike oko 100 godina kasnije Theodore de Brie prikazao je iskrcavanje Kolumba 1492. godine na otok Guanahani i prvi susret sa američkim domorocima i indijancima. Vaš je zadatak da proučite ovaj prikaz i da ga probate opisati. Dakle, opišite kako je prikazan Kolumbo, kako je prikazano domorodačko stanovništvo, kakav je bio njihov međusobni odnos i koji događaj općenito dominira na prikazu. Prvo putovanje oko svijeta dogodilo se od 1519. do 1522. godine, a za njega je bio zaslužan pomorac Fernão de Magellan. Magellan je krenuo, dakle, iz Španjolske i pokušao je pronaći, dakle, ploveći Atlantskim oceanom, pokušao je pronaći prolaz između dva kontinenta kako bi ušao, dakle, u novu pomorsku površinu i to je pronašao na krajnjem jugu Južne Amerike između rta Horni ognjene zemlje. I danas se taj prolaz naziva Magellanov prolaz. Magellan je tada uplovio u Tihi ocean, nazvao ga El Pacifico Tihi, budući da mu nije predstavljala plovidba neke veće poteškoće. Ipak Magellan nije završio svoje putovanje. Poginuo je na Filipinima u borbama s domorocima, a jedan brod Victoria uspio se vratiti sa slavnog putovanja kuće. Što nam zapravo Magellanovo putovanje oko svijeta pokazuje? Ono je bila dokaz da se iz točke A, ploveći dakle prema zapadu, ponovno može vratiti u točku A, odnosno da je zapravo zemlja okrugla. Sada slijedi jedan zadatak za vas. Dakle, prva karta prikazuje te kartu ili srednjovjekovnu kartu koju smo malo prije opisali, a druga karta datira iz 16. stoljeća i prikazuje tri kontinenta u stiliziranom prikazu djeteline. To je Europa, Azija i Afrika. U sredini prikaza nalazi se grad Jeruzalem. Prisjetite se zašto je Jeruzalem bio važan u srednjem vijeku. U kojoj ste ga lekciji posebno spominjali? Što je prikazano u donjem, lijevom rubu karte? Sada usporedite ove dvije karte i pokušajte zaključiti. Što se s vremenom promijenilo, a što je ostalo isto? Naš online sat povijesti približava se kraju. Za kraj pokušajte odgovoriti na sljedeća pitanja, čime ćete utvrditi jeste li savladali ishode ovoga sata. Navedite uzroke velikih zemljopisnih otkrića, izdvojite onaj koji smatrate najvažnijim i u formi jedne rečenice objasnite svoj izvor, i navedite dvije posljedice otkrića o kojima si učio na današnjem satu. Dragi učenici, to bi bilo sve. Na kraju ćemo pokazati popis korištenih fotografija
i zaželjeti vam ugodan dan.